Bog svima. Evo, jesen kreće sa stvarno super prinovom, pa da prvo snimamo unboxing video. Znači, već smo otvorili kutije, ali čisto da imamo telefon unutra. Znači, radi se o novoj Nokiji 6 Android pametnom telefonu koji je stigao na hrvatsko tržište. Kao što se vidi iz specifikacije i samog pakiranja, aluminijsko kućište, 4G LTE brzine, 3 GB radne memorije i 32 GB interne memorije, gdje još možete dodati microSD memorijsku karticu, 16 megapikselna kamera, 64-bitni octa-core procesor, naravno Snapdragon, što se tiče ekrana 5,5 inča u HD rezoluciji. Pa ajmo vidjeti šta dolazi u ovom relativno malom pakiranju. Znači, kako obožavam otvarati nova pakiranja mobitela. Ok. Znači, tu nam je Nokia. Njoj ćemo se posvetiti malo kasnije. Znači, za one koji ne znaju, proizvođač je tvrtka HMD Global OY, koja je u Finskoj. Kod nas je ovlašteni servis, naravno, Agram servis. HMD Global je zapravo po licenciji od Nokia, radi Nokia telefone i sama tvrtka je sačinjena od mnogih bivših Nokijinih inženjera. Ok, dobro, ono ne treba. Aha, znači iglica s kojom ćemo vjerojatno stavljati SIM karticu i slično. Početak rada, korisničke upute, ko to više čita, to ne treba. Ovdje, pojmo vidjeti. Dobro, imamo punjač. Ok, relativno je mali. Specifikacija kaže 5V i 2A. Znači, relativno će ga brzo puniti. A ono što... Ok. Malo teško izvući van. Aha. Malo mi je fokus otišao. Evo ga. Znači, USB kabel. Dobro. I slušalice. Hajmo vidjeti kako su slušalice. Ovo nije ništa sad nešto čini. Ok su slušalice. Eto, standardne hands-free slušalice. Najvažnija stvar. Ajmo se s ovim pozabaviti. Ko ne voli ovo? Evo, pristatno ćemo izvući van. Evo ga. Wow. Stvarno impresivno izgleda. Ovaj brušeni aluminij baš dobro leži u ruci. Nije skliska. Prednja strana je skoro od cijelo vrijeme je ekran. Znači, evo ga, Nokia powered by Android. Sad to vidite sigurno obljesak i kamere i čudesa. Evo. Ali ajmo ga butati da vidimo kako to izgleda. Znači, s gornje strane ovdje logo Nokia, s donje strane ovako lijepo izgleda Nokia. Kamera je malo ispupčena, znači ovdje pristupamo vjerojatno, treba vidjeti SIM kartici i to dugo nisam čuo. Vjerojatno pristupamo SIM kartici i microSD. Znači dobrodošli, sad ga treba postaviti i to je to. Evo, znači, ovo je sve u pakiranju, to ste vidjeli. Sad ćemo se družiti nekoliko tjedana sa Nokijom 6 pa ćemo vidjeti kako ona funkcionira u realnim uvjetima i testirati je. Hvala, pozdrav.